Mi smo neprofitna udruga i neovisna politički i već dugo razmišljamo o tome da organiziramo nešto, da se zapravo izborimo za čisti zrak, zemlju i vodu u Poznanovcu i da postanemo dio ove bajke na dlanu o kojoj naši svi istaknuti političari puno pričaju, kako je zeleno Zagorje, bajka na dlanu. Tražimo da se ovaj plastični otpad koji se nekontrolirano i bespravno dovozi u Poznanovec, da se odstrani u potpunosti. Znači, tražimo od institucija da rade svoj posao, da se stavi ključ u bravu ovdje, da se pod okriljem noći ne dovozi u kamionima i šlepera iz cijelih, svih dijelova Hrvatske se dovozi plastični otpad koji se nekontrolirano odlaže izvan svih pravila koja postoje za odlaganje plastičnog otpada, s tim da tu postoji iz 2021. godine sudska zabrana o radu s bilo kakvim plastičnim otpadom, bilo spaljivanje, bilo odlaganje, skladištenje ili kako već nazovete. Vidite i sami da je ta sva plastika rastresita, nije u balama, nije na određenoj podlozi, nije osigurana zatvorenom ogradom i sitne te mikročestice lete po zraku, a uz to što se još događa, mi stanovnici primjećujemo da se noću u neprikladnim i nelegalnim pećima ta ista plastika spaljuje. Osjećamo taj smrad koji nam se širi po cijelom mjestu. Znači, spaljivanjem plastike se šire čestice otrovnih plinova kao što su CO2 i dušični plinovi koji se šire ovim mjestom. Mi to udišemo, to nam pada i u vodu i u tlo. I iza toga još padaju i teški metali u tlo, kao što je recimo olovo koje je vrlo toksično. Zatim smo primijetili u nekoliko godina unatrag da je povećana incidencija zloćudnih bolesti. Nama mlađi ljudi umiru od iznenadnih tumorskih bolesti. U nekoliko godina unatrag umrle su 3 mlade žene od tumora na mozgu i trenutno sada jedna djevojka od 20 godina isto ima dijagnosticiran tumor na mozgu. I to nam je sve nekakav pokazatelj da moramo nešto poduzeti. Nama ostaju djeca bez roditelja, malodobna djeca koja još nisu ni krenula u više razrede osnovne škole. Siročat ostaje. Zabranjen je rad bilo kakvog rada u tom dijelu gdje se skladišti ta plastika. Sudska postoji odluka o zabrani rada i dozvola za rad nije više ponovno uopće izdata. Naš načelnik ima sve te sudske dokumente i općina vodi sudski spor već dugo vremena. Državni inspektorat izađe van, recimo kao što smo se mi tu danas sastali, i napiše da ne nalazi nepravilnosti. Niti ne ulaze u prostore, niti ne kontroliraju kakav je tu sada već nastao razvoj štakora. I to su to štakori kapitalci koji mogu prenositi razno razne bolesti. Znači, bilo kakav rat je tu zabranjen već od 2021. godine. Ali ništa se događa. Pa mi vidimo da se događa. Načelnik ima u posjedu čak i snimke kamiona, pulske registracije, konkretno to sam vidjela, gdje kamion usred noći ili usred dana, nije bitno, izlazi ili ulazi u krug tvornice i istovaruje se ljudi. Ljudi i znaju da se istovaruje, to vide i slikali su. I te dokumente načelnik ima, ali ljude žele ostati anonimni jer je bilo prijetnji ljudima. Ljudi se boje za svoju sigurnost, za svoju djecu. Očekujemo, s obzirom da će se institucije prihvatiti svog posla i postupiti u skladu sa radom, postupkom kako se plastični mora otpad skladištiti, kako se mora riješiti tog plastičnog otpada. Postoji zakonom propisana procedura, ne moramo mi ništa novog izmisliti, ali očekujemo da će se nešto pokrenuti. I s obzirom da je to velika želja stanovnika, ne samo Poznanovca, nego i šire. Jer znate, pijesak iz Sahare dođe ovdje u Zagorje. Znači, ove mikročestice dođu vrlo daleko. Nije to ograničeno granicom Poznanovca ili općine Bedekovčina, nego i šire. Već smo čuli da je inspektorat neki dan izašao van i naložio je da se tu počinje čistiti i nešto događati. Unutra ne znamo točno što. Nismo vidjeli odluku inspektorata. Najvjerojatnije će općina dobiti. Očekujemo da se to sanira, da se prvo zaključa, da ne može netko ući tu i kresnuti šibicu i zapaliti nam to usred mjesta. Naravno da to očekujemo jer mislim da moramo osigurati budućnost svoje djeci, unucima, i da svi mi imamo pravo zapravo udisati čisti zrak, vodu i imati koliko toliko zdravo tlo ako ga nismo već i upropastili svojim nerazumnim postupcima. Imamo problem od 2019. godine sa gospodarenjem otpadom ili plastikom u mjestu Poznanovec. Dvije firme, jedna Plastoprodukt koja se nalazi u krugu
bivše tvornice Inko Poznanovec i recycle plastik koja se nalazi na privatnom posjedu obitelji Jakopec. Znači, oba dvije firme se bave preradom i skupljenim otpada, pretežno plastike, i koje, evo, od 2019. godine imamo borbu s njima da dokažemo da to ne mogu na tom mjestu i na ovakav način raditi ili obrađivati. Puno borbe, evo, 2021. godine uspjeli smo za oba dvije firme putem ovoga upravnog suda doći do poništenja njihovih dozvola za gospodarenjem otpadom. Znači, od 2021. godine nijedna firma na ove dvije lokacije nema dozvole za gospodarenjem otpadom. Nakon toga ništa se nije promijenilo. I dalje se skuplja otpad i dovoženje otpada i na plastu produktu, znači u tvornicu Inkop, bivšu tvornicu Inkop, svakodnevno se dalje dovoze količine otpada i niko ništa ne poduzima. U privatnoj firmi Recycle Plastik 13. ovog mjeseca dobili smo informaciju od inspektorijata da je izvršena kontrola, da se ustanovila da dozvola za gospodarenje otpadom više nije važeća i da se krenulo u to da se ga sanira, da se makne sav ovaj pristigli otpad. Na ovoj firmi Plastu Produkt u bivšoj tvornici, nažalost, do dan danas nismo dobili ništa. Pisao sam pisma premijeru Plenkoviću, glavnom državnom inspektoratu i glavnom državnom inspektoru, ministru, županu Koloru. Svi sam se obratio, nažalost, nisam došao do ovog cilja. Evo, danas ljudi s ovim potezom uspjeli su dobiti medije, da privučemo pažnju, možda ćemo uspjeti da se ovaj problem riješi, s kojim se borimo, znači, od 2019. godine. Negdje u 6. mjesecu prije 3 godine, kad je bio jedan intenzivniji rad ove tvrtke na odlaganju i obradi otpada, dobili smo jednu dojavu da se radi o požaru, mislim da to bilo u popodnevnim satima, požaru otpadnog materijala u Poznanovcu preko vatrogasnog operativnog centra u Zaboku. Izašli smo sa svim kapacitetima koje imamo na području Bedekovčine i Poznanovca na taj požar i utvrdilo smo da se radi o lažnoj dojavi, srećom o lažnoj dojavi, i da se su ljudi vidjeli i primijetili da se obavlja neka djelatnost u pogonima tvrtke i da su mislili da se radi o požaru i da su nas iz tih razloga pozvali. Poslije toga sam čitao elaborat i elaborat zaštite od požara i mislim da baš i nisu poduzete sve mjere koje bi trebale biti po tim elaboratima poduzete, a vezano za zaštitu od požara. Trebalo je izraditi požarne puteve, trebalo je stalno nadzirati taj otpad, znači trebalo organizirati čuvarsku službu i nadzor, i treće, trebalo je vatrogasnim elaboratima na određenim područjima dati zaštitu od požara. 2012. godine radilo se o požaru jednog objekta od bivše tvrtke Inkop Poznanovec, to je bilo skladište obuće i nekih strojeva na samoj međi, tamo nešto dalje od ovog skladišta otpada. I kad smo se priključili na hidransku mrežu, hidranska mreža je bila suha. Ja ne vjerujem da je sada bolje stanje. Mi nemamo nadležnost da uđemo u tvrtku i da vidimo da li tvrtka radi po dozvoli koju smo mi izdali. To je pitanje inspekcije. Ova priča traje od 2019. godine. Bio je prosvjet isto tu u Poznanovcu, samo tamo kod naše područne škole, gdje se je tražilo od resornog ministarstva, odnosno od inspekcije, da se provjere navodi naših sumještana. Ja sam danas ovdje da dam podršku udruzi i građanima i stanovnicima općine Bedekovčina i naselje Poznanovec, da se izvidi inspekcija one navode koje oni govore. A to su da po noći dolaze kamioni, da se po noći obrađuje otpad, što ja ne mogu znat i nije u mojoj nadležnosti. To vam sada ponovno govori da je moj prijedlog, kad smo preuzeli poslove Ureda državne uprave, ja sam tražio od Vlade da preuzmemo i poslove inspekcije. Jer mi imamo inspekciju koja dolazi po pozivu i sada kad prijave ljudi, inspekcija dolazi nakon određenog vremenskog perioda. Do tog trenutka vi možete, ako se to događa, maknuti sve tragove. Da je inspekcija u moje nadležnosti, ako bi ja dobio prijavu od ljudi u pola noći ili u pola jedan, inspektor bi bio ovdje u jedan. I onda bi se točno vidjelo što se događa i da li oni rade sukladno ekološkoj
dozvoli, odnosno dozvoli za gospodarenje otpadom ili ne. Jel u dozvoli za gospodarenje otpadom je točno napisano koja vrsta plastike i gume se može obrađivati, točno koja količina može ovdje biti, da ostatak izdvojen iz plastike i gume mora preuzeti certificirani, znači opet poduzeće koje se bavi sa zbrinjavanjem tog drugog vrste otpada, točno gdje se on skladišti, gdje se obrađuje, koja količina, znači sve je opisano u dozvoli za gospodarenje otpadom. Problem je to što mi nemamo nadležnost da možemo to kontrolirati. To je isključivo stvar inspekcije. Stoga ovdje ljudi nemaju primjedbu na moje postupanje i na mene, nego imaju primjedbu na postupanju inspekcije. Ja sam danas ovdje da s njima razgovaram, da pisali smo, evo kolega načelnik Darko Ban vam je rekao, on je čak pisao i premijeru, mi smo isto pisali nadležnom ministarstvu, pisali smo nadležnoj inspekciji i to je ono što mi možemo napraviti. Druge ovlasti mi nemamo. Te imate dva upravna spora. Znači, jedan je iz 4. mjeseca 2022. godine, a jedan je iz 7. mjeseca 2021. godine, gdje su predmeti na sudu. I ministarstvo nadležno za to je uzelo spisove iz našeg upravnog odjela i oni su u ministarstvu, i odnosno tvrtke su tužile ministarstvo. I ti predmeti uopće nisu kod nas, nego su na upravnom sudu. Prema tome, situacija je nedefinirana, ali opet velim, ovo momentalno što se događa nije u domeni niti naše upravnog odjela, niti naše nadležnosti. Ali u svakom slučaju mi smo tu da pomognemo. Prema tome, ono što nitko od nas ne želi, da se stvori problem bala u Varaždinu, jel? Pa da to traje 7 godina i da onda vlada intervenira i da sad kaže da će resorno ministarstvo, odnosno Fond za zaštitu okoliša, zbrinuti sve bale i da to neće biti trošak niti lokalne, niti regionalne samouprave. Ja sam uvijek za ono bolje spriječiti nego liječiti. Ne? Pa zato javno ponovno pozivam inspekcije da dođu, da pogledaju da li dvije tvrtke se ponašaju sukladno dozvolama za gospodarenje otpadom. I ono što ljudi ovdje zahtijevaju, nemaju nažalost povjerenja u sustav, da im se omogući da i oni sa inspekcijom uđu unutra i da vidiju stvarno što se događa unutar tvornice. A dovoljno vam je da pogledate malo okolo. Čak ne morate niti ući unutra pa vidjeti da tu u krajnjoj liniji bi prije svega trebalo na početku provjeriti količine. Pa nakon toga sve ostalo, jer kao ni vi ni ja ne možemo ući u tvrtku da možemo govoriti o nekim detaljima onoga što se događa unutra, ali ovo izvana vidimo da su to količine koje u krajnjem slučaju, ako ništa drugo, su za provjeriti da li su u skladu sa dozvolom.